Da li je to povezano sa adventom, ja to ne mogu komentirati. Ono što mogu reći da što se tiče turističke zajednice grada Zagreba, nemam nikakve informacije da je bilo kakav pretres u tijeku na toj lokaciji. Međutim, isto tako mogu reći da je zapravo su bio nekakav vid pretresa i na još dvije lokacije. Jedna lokacija je Gradski zavod za zaštitu spomenika kulture i prirode, a još ta treća lokacija je Zavod za prostorno uređenje grada Zagreba.